vodimo vas u ljepši svijet, u svijet poezije i rima, u školske klupe i razdraganost dječjeg srca. Poslušajte reportažu iz škole bosanskog jezika u Caroline Springsu, čija su 3 odjeljenja prošle sedmice bili domaćini bosansko-hercegovačkoj spisateljici Suadi Suljić-Sokolović. Učenici VC odjeljenja škole bosanskog jezika u ovom termu imaju za temu izučavanje dijela bosansko-hercegovačkih pisaca, pa se ideja da na čas pozovu književnicu Sokolović, koja živi ovdje u Melbourneu, sama nametnula. Učitelji, učenici i njihova draga gošća uživali su u poeziji, pjesmi, priči, šalama i međusobnom druženju. Sve se to dogodilo u povodu i okrilju SBS-ovog nacionalnog takmičenja koje podstiče djecu da uče jezike. A kako će djeca bolje učiti jezik nego provesti čas sa majstorom riječi? Mnogi će se složiti sa tvrdnjom da je čovjek onoliko bogat koliko stranih jezika govori, jer poznavanje jezika je najuzbudljivije putovanje, otkrivanje novih svjetova, pomjeranje granica, istinsko blago koje naš duh uzdiže visoko. I ove godine SBS radio podržava učenje drugih jezika i organizuje nacionalno jezičko takmičenje da bi se učenici u Australiji podstakli i ohrabrili da uče jezike. Natječaj je otvoren od ponedjeljka 26. augusta, trajaće do 27. septembra i u različitim kategorijama, crtežu, fotografiji, pisanom tekstu, uključuje grupe djece od 4 do 18 godina. Naravno, to se sve odnosi na vas. A naša današnja posjeta školi bosanskog jezika u Creekside Collegeu, Caroline Springsu, itekako je u vezi sa SBS-ovim nacionalnim takmičenjem za učenje jezika. Koliko je važno u jednoj multikulturalnoj sredini kao što je Australija čuvati i njegovati maternji jezik, ističe School of Languages, viktorijanska škola jezika, koja pod svojim okriljem podučava 51 jezik kroz 40 centara širom Melbourna i Viktorije. I u tom babilonskom šarenilu jezika, pored španskog, arapskog, koreanskog, hindi, amharik, ovdje u Caroline Springsu uči se i bosanski jezik u 3 odjeljenja, od predškolskog uzrasta pa do VC odjeljenja 11. i 12. razreda. Povod našoj današnjoj posjeti bosanskoj školi pomalo je i neuobičajen. Naime, na inicijativu i poziv nastavnika i učenika bosanske škole, danas je u posjeti bosansko-hercegovačka spisateljica Suada Suljić-Sokolović, koja živi u Melbourneu duže od 20 godina, ali koja kroz svoj književni rad čuva i njeguje bosanski jezik. Ona će se danas naći u ulozi nastavnika, govoreći o svom književnom opusu, a nije mali, u štampi je već njena 7. knjiga, o tome kako je počela pisati, šta je motiviše na rad, o svojim snovima i željama. A ima li boljeg načina da se uči jezik nego provesti čas sa majstorom riječi? Ipak dajmo prvo riječ nastavnici Sadi Makaš, koja je danas u ulozi domaćina škole bosanskog jezika, da otvori ovaj poseban čas i našoj Maisi Hot, koja je također u ulozi domaćina. Poštovani učenici i nastavnici, sretni smo što danas imamo priliku da naš drugi dio nastave ovdje u bosanskoj školi provedemo svi skupa zajedno ovdje u jednoj učionici i na nesvakidašnji način, danas mnogo zanimljivije, sadržajnije i uz živu riječ naše drage gošće, književnice, gospođe Suade Sokolović-Zulić. Pozdravljam gospođu Suadu i želim joj toplu dobrodošlicu u bosansku školu. Nastavit ćemo ovaj sat tako što ćemo zajedno sa gospođom Suadom razgovarati, čitati, recitovati, pjevati, a sve na našem dragom bosanskom jeziku. Ali prvo ipak ima Isa da vas najavi. Ćao, ja sam Mejsa, imam 11 godina i idem u bosansku školu. Danas imamo gosta ko voli da pričat knjige i ona se zove Suada. Prvo će Suada malo pričat od život i kad završimo to, pitat ćemo pitanje od Suada i kad završimo to, pjevat ćemo malo i Amela, Jayla i Sara će pjevat 2 pjesme od Suadu. Hajmo počiniti. Hvala. Djeco, nisam vas pitala kako ste, jeste li dobro?
Drago mi je i ja sam dobro, jer kad sam krenula ovamo, mnogo sam sretna bila. Od sreće dobila sam krila. Učini mi se da sam Bosni poletila. Onda se sjeti, ne treba da se leti. Ovdje gdje se bosanski priča, čita i piše, tu Bosna miriše, tu Bosna diše. Ovako, ja ću vam prvo kazati da sam počela da pišem pjesme kada sam bila mala, tako kao vi, možda i manja. I moja prva pjesma zove se Mama i nju ću vam sada kazati vrlo kratka, ali je meni toliko značajna da mi sada, kada sam u ovoj starosnoj dobi, tu pjesmu najviše volim. Mamine ruke, vrijedne i blage, mnogo su nam drage. Mamine ruke stalno nešto rade, djeci radost grade. Najljepša riječ među nama zove se mama. Ja sam te pjesmice napisala i mnoge druge, te sam dvije sad odabrala za ovdje. Kad sam dijete bila, kad sam imala 12 godina, kao sad neki od vas tu. Jer kada su njemačko-američkog pjesnika Charlesa Bukowskog pitali zašto je odabrao književnost, zašto piše, ako biste vi mene pitali zašto ja pišem, on je kazao književnost odabrala njega. Tako i ja, jednostavno, valjda je taj Božji dar, Božji talent da se od djetinjstva, a naravno da bi se moglo pisati, treba puno i čitati. Zato ću vam ja sada reći moju pjesmu Knjiga, a poslije ću zamoliti da ponavljate za mnom tu, da je i vi dobro zapamtite. Volim čitati knjige, cijelom dušom strancama se predam, uživim se u sadržaj, pa to je kao da film gledam. Znanje neću u saksijama nicati, samo čitanjem možete ga sticati. Lijepo je imati znanja široka, ko čita puno knjiga, taj ima manje briga. Čitajući knjige, okitiš se znanjem, pa možeš u svako društvo ići. Ne bojiš se da će te pitanje na koji odgovor ne znaš stići. Knjiga u sebi čuva lijepe, čarobne riječi. Knjiga je lijek koji neznanje liječi. Nakon što je autorica Suada izrecitovala nekoliko svojih pjesama, uslijedila je prava salva učeničkih pitanja. Ja sam Amina i voljela bi da znam kakve knjige voliš da piše. Ja pišem istinite priče, tematika je istinita, nije ništa, ja kažem fikcija, vi možda ne razumiješ šta je ta riječ fikcija, nema ništa iz mašte, nego pišem o našim životnim sudbinama, istinite priče pišem. Poezija, vidite to tako o svemu. Ja sam se zovem Benjamin i možeš ti reći naš, je li teško pisati knjige? Pa znate šta, ja ću ovako odgovoriti. Grčki filozof Aristotel je rekao u učenju, a ja bih rekla u stvaranju knjiga, korijeni su gorki, a plodovi slatki. Teško jeste, ali je rezultat dobar, jer će ostati trag u vremenu. Meni drago što iz njih vi učite i što ću živjeti kad me ne bude, što kažu svoja djela, što njegujem naš bosanski jezik, tako lijep jezik i baš lijepo pitanje, hvala. Ja se zovem Ana i htjela bi vas pitati koji su pjesnici vaš uzor. Ne mogu kazati da su mi uzor, mogu kazati da ih mnogo volim. Musa Ćazim Ćatić, čak sam u odu posvetila i ta oda je nagrađena na književnom konkursu Musa Ćazim Ćatić. Šta ja znam, njega najviše volim. Naravno, našeg Sidrana i Pisa i Potopisa, Čamla Sijarića i Maka Dizara volim, Skenderovića, a ne mogu kazati da mi neko od njih uzor jer ne pišem u stilu. Moje ime je Amela i ja bih vas zamolila ako možete da nam objasnite kakva je procedura u izdavanju knjiga. Ima tu dosta, dugačka je procedura i košta mnogo. Ja se zovem Lela i ja bih htjela da znam, jesi li ti od uvijek znala da ćeš biti pisac? To su drugi kazali, malo prije sam u anegdoti ispričala da ću biti veliki pisac. Sad jesam li veliki, ne znam, to će drugi kazati, ali željela sam, voljela čitati, voljela pisati i izgleda da sam mogla već kao dijete da naslutim da ću biti to. Ja se zovem Cena i ja hoću te pitam, da li ti pišete knjige od Starom mostu? Jeste, imam roman napisan koji treba upravo da se izda i baš je u njemu mnogo tematike vezano za Stari most u Mostaru. Ja se zovem Sara, a voljela bi vas pitati, je li vam puno nedostaje Bosna? Nedostaje itekako i zato sve moje pjesme, mene kad pitaju da se predstavim kad ovako nekom ko sam, ja kažem ja sam Suada koja poeziju piše, a svaka pjesma je Bosnom miriše. Baš zato što mi nedostaje Bosna, ja nju opisujem stalno i stalno mi u srcu i na mojim stranicama i tako dalje. A da su se učenici dobro pripremili za ovaj čas i za posjetu bosanske autorice, govori i sljedeće. Sad imamo još jednu poklon, a Mila, Djela i Sara će sad čitati dva od tvoje pjesme. Bosno, tvoje ime u stihu, ljubomorno krijem sa tvojih izvora, sjećanja pijem svakog jutra, sa svitanjem zore i ti se rodiš, stazama starim
sanjivu me vodiš. Tamo gdje je sunce sjalo, tamo gdje je vrijeme stalo i gdje sada padaju kiše. Bosno, tvoje ime u mome srcu uvijek će da piše, u tebi mi ostade duša, srce i oči, ovdje duge su noći. Riječi. Ja volim riječi koje toplinom zrače, riječi koje mogu ljubavi da označe. Volim riječi koje mogu poruku mira slati, umiju srce da zagriju. Volim riječi koje istinu u sebi kriju. Volim riječi koje znaju svakom osmije da izmame. Volim kad riječi stih isplatu same. Volim riječi koju miluju ko ljetini vjetrići kad pire, riječi koje mogu zavađene misli da izmiri. Volim riječi koju mogu razbiti mutnu misao i vazduhu, riječi koju pitići nos u kljunu, pa zvijezde zatrepere i galaksije se zakunu da se neće sudarati. Nek nas uvijek lijepa riječi prati. A evo i jedne odgovarajuće pjesme same autorice Suade. Ko ne voli Bosnu, ko ne voli Bosnu, duše, srca, a ni znanja nema. Svakom gostu u Bosni se kahva, sofra, pa i konak sprema. Akšame fenjeri se pali, pričaju se vicevi i šale. Moraš šerbe, jeli kakvu piti, Bosna će te svatko gostiti. Tu ćeš čuti tople priče, samo svrati dobronamjerniče. Nigdje nema tako toplog kraja, Bosna daje od svog zalogaja. Kad si bolan, tuga kad te zgnječi, dođi nam u Bosnu, ona ima ćevape i sevdalinku koja rane liječi. I za svakog ima lijepe riječi. Nigdje nema tako toplog kraja, zagrlite srcem naša raja, dušu otvore, bujrom prozbore, musafir ti tepaju od milja, a sofra nije sofra, a na njoj nema ćevapa soštilja. Neznaniće, Bosnu mi ne blati, bujrum Bosnu nam srati, pa ćeš njenu dušu poznati. Složili smo se svi da volimo Bosnu, ali šta još volimo? Šta mi još volimo? Čokolade. Šta ti voliš? Čevape. A što volite da učite? Bosanski jezik. Ajdin? Bosanski jezik. Hvala. Na kraju su svi učesnici posebnog časa bosanskog jezika izrazili svoje utiske. Pa šta si došla, ja sam volila i mislila sam da si radila dobro. Danas je bilo dobro. Veliko vam hvala što ste došli, što ste nam omogućili da vas lično mi upoznamo i da lično nam vi pročitate vaše pjesme. Ja mislim da je ovo stvarno bio jako dobar čas i da će ovo nam ostati u dugom sjećanju. Danas smo mi čitali Blizanci. Mi mislimo da su tvoje pjesme i knjige dobre i da su prelijepe. Da vam kažem, najljepše društvo je knjiga i djeca. Knjige i djeca su najljepše društvo. A ovdje mi je izuzetno lijepo zato što vidim da će imati koga voda da čita knjige koji naši bosanski pisci i koje ja pišem, jer ja se mojim pisanjem i borim protiv asimilacije djece ove vas koji se rađate i odrastate daleko od matične domovine, a vidim, hvala Bogu, zahvaljujući dobrim nastavnicama Ajši i Sadi, vi dosta dobro savladali ste čitanje i znate bosanski i kao što rekao kad sam pošla ovamo, sretna sam bila, kao da dobih krila, jer gdje se bosanski čita, uči i piše, tu Bosna diše i neka tako bude dalje da ste živi i zdravi, hvala vam dječice, slatki ste. Uživali smo u međusobnim razgovorima, u poeziji koju nam je gospođa Suada čitala, u pitanjima koja su učenici pokazali veliko interesovanje. Posebno mi je drago što Suada obrađuje tematiku koja je veoma bliska BiH dijaspori koja živi na ovim prostorima. Ako se uzme obzir da je 90% roditelja djece koja pohađaju bosansku školu i uče bosanski jezik upravo došao ovdje iz proteklog rata u 92. 95. I što je jako bitno što Suada kaže da ona vodi računa da se njeguje taj naš bosanski jezik. I hvala vam Suada još jednom za ovo divno gostovanje.
Eto, današnji čas sa bosansko-hercegovačkom spisateljicom Suadom Suljić-Sokolović i oko 50 učenika koji pohađaju nastavu bosanskog jezika u Creekside College u Caroline Springsu protekao i u veseloj, opuštenoj i razdraganoj atmosferi, koju su obogatili komentari, pitanja i pjesme učenika. Zajednički je utisak i djece i nastavnika i uvažene gošće da je učenje jezika, u ovom slučaju maternjeg bosanskog jezika, istinski izvor radosti i vedrine. A evo i zašto. Kad si sretan lupi dlano tvoju dlan. Kad si sretan lupi dlano tvoju dlan. Kad si sretan i kad želiš drugi deli sreću tu. Kad si sretan lupi dlano tvoju dlan. Kad si sretan koljena potapšaj ti. Kad si sretan koljena potapšaj ti. Kad si sretan i kad želiš drugim deli sreće tu. Kad si sretan koljena potapšaj ti. Kad si sretan vikni glasno ti hura, hura! Kad si sretan vikni glasno ti hura, hura! Kad si sretan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si sretan vikni glasno ti hura, hura! Kad si sretan ti ponovi ovo sve. Hura! Kad si sretan ti ponovi ovo sve. Hura! Kad si sretan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si sretan ti ponovi ovo sve. Hura! Bravo! Volite da pjevate i jako lijepo pjevate. A koja bi bila vaša poruka u SBS-ovom nacionalnom takmičenju za učenje jezika? Mi volimo